Ni gotovo 3 desetljeća nakon Domovinskog rata, Drniškim se krajem ne može kretati slobodno i bez straha. Mine i dalje prijete, a pirotehničari čiste posljednje četvorne kilometre sumnjivog područja. Živi uz polje smrti i kaže nije joj sve jedno. Jedna ubija. Ja ne idem dalje nigde voda. Kako će i voda nigde dalje. Jer ratno nasljeđe obilježilo im je život. Dva sina, evo ovaj... Izgubio nogu jednu i jedan mlađi još aj u Drniš. Gotovo 3 desetljeća nakon rata, Žitnić je i dalje minski sumnjiv. Češljaju pirotehničari svaki centimetar terena. Traži ubojite naprave u ljutom dalmatinskom kršu. Najprije stroj, pa čovjek. Na kraju i pas. Momci pregledaju staze, mi moramo ići po tim hodnim stazama. I onda eto, u tim mrežama smo našli, evo ja sam imao priliku jednu naći jedno sredstvo. Na Drniškom području aktivno je nekoliko radilišta, a prema minskim zapisnicima traže se u županiji još 302, i to uglavnom protupješačke mine. Do sada je pronađeno samo tragovi pješačkog naoružanja, čaufure od pješačkog streljeva i 3 kontejnera od raketnog bacača 80 mm zolja. Bez mina bit će Šibensko-kninska županija vrlo skoro. Plan je u ovoj godini u potpunosti osloboditi vašu županiju, 3 grada općine Drniš, Ružić i Skradin. Ključno je razminiranje, kažu Drnišani, za razvoj gospodarstva i poljoprivrede. Osjetili su to na svojoj koži. Drniški kraj je bio jedan od najzagađenijih tim minsko sumnjivim eksplozivnim sredstvima. Sve prioritete su riješene na području grada Drniša, od glavnih cesta do preko vojarne u Trbovunju pa do poljoprivrednog zemljišta. To je sve riješeno. Uklonit će se ove godine minska opasnost na gotovo 8 šibensko-kninskih kvadratnih kilometara. A do tada, oprezno. A idemo sada uživo u Žitnić na jedno od preostalih minski sumnjivih područja. Ivona, čuli smo, Šibensko-kninska županija uskoro će napokon u cijelosti biti očišćena od mina. Kada će cijela Hrvatska? Još 3 godine prijetit će minsko sumnjiva područja, odnosno Hrvatska bi trebala biti očišćena od mina do 1. ožujka 2026. Trenutačno je pod minama 148 četvornih kilometara. Dobro večer želim načelniku Hrvatskog centra za razminiranje. Gospodine Bogdaniću, uz jedno smo od minski sumnjivih područja u Šibensko-kninskoj županiji, a koliko je još županija pod minama? U ovom trenutku još je 6 županija pod minski sumnjivim prostorom i 20 općina i gradova, odnosno jedinica lokalne uprave i samouprave. Kolika su prijetnja te preostale mine? Prioriteti HCR-a bile su naselja i područja u njihovoj blizini, a i poljoprivredne površine. Gdje još mine prijete, na kakvim područjima? Mine uglavnom prijete za sada na brdsko-planinskom području, jer smo u proteklim godinama, odnosno tijekom cijelog procesa, razminirali sve poljoprivredne površine, okućnice, infrastrukturu, tako da u ovom trenutku imamo 98% brdsko-planinskog dijela i negdje sitno oko 1-2% poljoprivrednih površina koje su ostale u nekim vrtačama i slično. Gdje su u ovom trenutku, osim u Šibensko-kninskoj županiji, pirotehničari i koliko se novca uložilo u čišćenje Hrvatske? Znači, pirotehničari, osim u Šibensko-kninskoj županiji, gdje je njihova koncentracija, još se trenutno ponovno otvaraju radovi u Sisačko-moslavačkoj županiji nakon što se stvore vremenski uvjeti koji su bili loši u prethodnim danima. I nedavno... Do sada je na području razminiranja, odnosno ukupno utrošeno 7,4 milijarde kuna, a do završetka ovog cijelog procesa, sukladno osiguranim financijskim sredstvima, planiramo još potrošiti oko 1,2 milijarde kuna, odnosno do 1.3.2026. godine. I nedavno bili svjedoci tragedije u minskom polju na Dinari, koliko je do sad bilo žrtava civilnih, ali i među pirotehničarima, i što poručiti našim građanima ako naiđu na sumnjivi predmet? Da, tako je, mine su još uvijek predstavljaju veliku opasnost. Do sada, prema evidencijama koje vodimo i skupljenim informacijama od Ministarstva unutarnjih poslova, MORH-a i vođenje evidencije HCR-a, stradalo je do sada u Hrvatskoj 607 osoba, od toga 204 smrtno, od toga 132 pirotehničara i 38 smrtno. Znači, ovom priliku bi iskoristio da upozorim građane, zamolim građane da ne prilaze, da ne ulaze u minski sumnji prostor, da se ponašaju odgovorno prema našim tavlama koje smo postavili kako se ne bi dogodili ovakvi neželjeni incidenti. Naravno, sudjelujemo u edukacijama na godišnjoj razini sukladno planovima u svim županijama i gradovima, općinama, kako bi osvijestili ljude od opasnosti od mina.
Hvala vam na razgovoru. Opreza dakle nikad dosta, a oznake minski sumnjivog područja ne zanemarujte.